Energija napunjena simbolima svakoga izrada. O kako je lice sve moguće, mračna glupost obezobrazila. A mental se zli obradovao, videčnjine neba podrugano. Videć ljude će svakoj mrskosti sa tamjenom oltar ograđuju. Videć grotesknije krokodile da bezumna slijepost obožava. Nebesni sinovi vas, svjetilo luče, životvorne, nose kvot u lučah, istočniku, luč je sjajna bogoslovjela. Luč vam žrtvu nebo, povodi luč vam tvorca, osvjetljava dušu. Sunce pravi zemlju mapira, hran se mrači zasja zatočnikah, rabovima oševaci. Sin dostojni oca predježnoga, obuka se u čelorečenstvo, naoružan oružje pravde, istrijelama sveta, prosvještenja, popirući zlobu i tijanstvo. Dobrodeju hram osveštava, dobrodeju hram osveštava. Duh nijedan opšteg stvoritelja bez sile se ne bi soglasio. Jaram nosit smrtnoga okova, ko bi igda s dobre volje htio. Bezumnoga poželjet meteža, gdje zlo gnusno svakda торжествuje, gdje svak znane od razdora nosi, gdje gnjiloća duše kamenuje. Vječe sudbe, sveti su zakoni. Cijela bića njima su pokorna. Vidi čovjek svoje zatočenje, pomalo se prve slave sjeća i poleti nebu kako munja. Al ga smrtni lanac zausteže, dokle ročno odstoji sužanstvo. Stoga smrtni najsjajni poete s vrata neba u propast padaju. Sudba naša, otrova je čaša. Vječe sudbe, sveti su zakoni.
Na sredini napregleda ravni kruta se je gora osisila. Osoblja je čista rubina, sva gora masa brilijanta, veličinu gore promotočne i prelive njezine svjetlosti svi pogledi i vobraženja uponjatost dovesti ne mogu. Ova tajna visoko promisla nepostižna stoji